Evo ga ljudi, hoću naći garažu. Danas sam odlučio vidjeti kako izgleda uređeni Mihaljevac, kojeg se Tomašević toliko diči. S obzirom da Možemovci kažu da ne žele auto u centru grada, idem na Mihaljevac, parkirat ću se tamo i onda ću ići tramvajem do centra. Evo nas, blizu smo Mihaljevca. Ovdje nigdje nema garaža, nema ni parkinga. Evo nas na Mihaljevcu, želim se parkirati. Ta garaža, nigdje nema parkirnih mjesta. Kako oni ti Možemovci Tomašević misli? Pogledajte ovo, gdje su ovdje parkirna mjesta? Ovo je Mihaljevac uređeni. Ako je već politika Možemo da želite manje auto u centru grada, onda kad uređujete Mihaljevac, pa morate ljudi napraviti parking, šta vam je? Podzemni ili nadzemni, sve isto. A s druge strane, ono što treba napraviti za novog gradonačelnika zadatak, ovdje mora izići tunel koji spaja prema sjeveru i odteretit ćemo ulaz u grad Zagreb i sa parkingom ovdje ćemo odteretiti i promet u centru. Tako da ljudi budu zadovoljni, a ne da ih se maltretira da ne smiju voziti, nego da imaju se gdje parkirati i da onda mogu doći u centar.